Prvo želim da pozdravim vjerske velikodostojnike. Hvala vam puno što ste tu. Ministre, dobrodošli u Skupštinu. Prvo da kažem da jedan prvo emotivni dio. Na današnji dan, a to govori da ima Boga, tačno prije godinu dana, aktuelni predsjednik države je upravo potpisao ovaj neustavni diskriminatorni zakon. A danas je, i želim da čestitam, rođendan Svetog Vasilija Ostroškog, svima nama. U stvari, ono što smo mi najviše branili, makar mi u okviru naše vjerske zajednice. Također, još jednom da zahvalim predstavnicima vjerskih zajednica koji su danas tu, da u buduće, u duhu veće solidarnosti, branimo ono što nam je zajedničko. Vaša podrška mnogo znači, jer ovo podrška na istom putu. Ovo je zakon koji je jednak za sve. I u buduće treba da svi zajedno naučimo tu lekciju, da budemo zajedno u toj borbi, jer je, ponavljam, ovo zakon koji brani sve. Nije mi jasno uopšte zašto je protest ispred Skupštine danas, patriotski skup. Ja zaista mislim da je upravo ovo ovdje, u ovom odboru i u ovoj Skupštini, patriotski skup najvećeg mogućeg nivoa. Jer mi danas kroz ove izmjene ovog zakona, u stvari, počinjemo ulazak i dobijamo modernu i pravnu državu. Jer mi kroz izmjene ovog zakona, mi smo se prije svega borili za Ustav Crne Gore, osim što smo se borili na vanvremenim litijama za očuvanje imovine jedne vjerske zajednice, Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, mi smo se istovremeno i stalno smo o tome govorili. I naš nikad umrli mitropolit i ovdje prisutni otac Gojko, kojem želim da do neba zahvalim za onu borbu za duh istinske, prave, njegošanske Crne Gore. Dakle, borili smo se za zakon. Borili smo se i borimo se ovim izmjenama ovog, nadam se vrlo brzo, bivšeg zakona za legalnost. Borili smo se, kako je to, i mislim da je mnogo priče o ovom zakonu izlišno, za zakonitost u svakom smislu te riječi. Da ovi ljudi koji protestuju ispred Skupštine čitaju ove izmjene, a da su dobronamjerni, mislim da niko ne bi bio danas ispred Skupštine. Ovdje govorim potpuno precizno i kogod pročita ove izmjene, siguran sam da ne može naći nešto što je i za milimetar favorizacija bilo koje vjerske zajednice. Dakle, mi ovdje imamo, neću detaljno, ministar je obrazložio, mislim da ćemo imati, pa ću skratiti raspravu na plenumu. Dakle, vrlo jednostavnu, svakome prijemčivu stvar. Imamo knjigu evidentiranih vjerskih zajednica i knjigu registrovanih vjerskih zajednica u okviru te jedinstvene evidencije. Šta tu kome smeta? Ako imamo već do sada prepoznate vjerske zajednice tradicionalne, zar je problem da budu evidentirane? Ako postoje nove, kako god se one zvale, zar je problem da budu, i zar ima nešto sporno, da budu registrovane i da budu u okviru ove knjige registrovanih vjerskih zajednica? Dakle, sve je potpuno jasno. I pozivam sve ljude u Crnoj Gori na mir i na razumijevanje ovog teksta. Oni koji imaju dilemu i koji gledaju nas u prizmi ideološkoj, nacionalnoj, vjerskoj, partijskoj, pozivam te ljude da pročitaju ove izmjene. Mi toliko pričamo o ovom zakonu, a čini mi se da ga ponajmanje čitamo. Ja ne znam koliko ljudi u Crnoj Gori, koliko ljudi ovdje ispred Skupštine, pa Boga mi i u Skupštini, su detaljno pročitali ove izmjene. Iako su dobronamjerni, postavljam pitanje da li bi isto rekli, mislili nakon čitanja. Jako mi je drago, i to trebaju da pročitaju naša braća iz islamske vjerske zajednice. U ovom zakonu, to je jedan dio, ako bih ušao sad u detalje, trebalo bi mnogo vremena, mi upravo konstatujemo, predlažemo izmjenu člana gdje se pored riječi zadužbina koristi riječ vakuf. Zar nije to najbolji mogući primjer ili makar slikovit primjer jednakosti za sve u ovom zakonu? Mislim da to treba svi da imamo u vidu i zbog toga sam jako srećan što ste vi danas tu predstavnici najvećih vjerskih zajednica i Srpske pravoslavne crkve i Rimokatoličke zajednice
i islamske zajednice i jevrejske zajednice, što ste ovdje najvećih, dakle, ja sam srećan danas kao čovjek, što mi nakon velike borbe, van vremene borbe za sve u Crnoj Gori, danas govorimo o izmjenama zakona koji će da pomiri Crnu Goru. I to treba, i završavam, da čuju ovi ljudi ispred, naša braća i sestre ispred Skupštine Crne Gore, da mi ovdje govorimo o ljubavi, da mi ovdje danas donosimo zakon pomirenja. A vi ste najbolji primjer toga, gospodo iz vjerskih zajednica, koji ste upravo ovdje danas. Dakle, zakon pomirenja, zakon koji će da donese mir ili dodatni mir u Crnu Goru, zakon koji će da pomiri sve vjerske zajednice, a što se tiče one najveće vjerske zajednice, koji će da donese pravdu. I za sam kraj želim da kažem da ovo što su uradili danas predstavnici opozicije, kako to lijepo zvuči, prije svega Demokratske partije socijalista, pokazuje kako oni doživljavaju demokratiju. Predsjednik odbora je iskoristio svoje legitimno, legalno pravo. I njegovo je pravo, kako je rekao i poslanik Lekić, da to pravo iskoristi. Ako neko misli da to nije kako treba, a da imaju zaista demokratski kapacitet, ostali bi tu i na kraju bi glasali protiv kako nalaže demokratija. Dakle, oni ne umiju da se ponašaju u istinskoj demokratiji, to su pokazali danas, a mi danas ovdje ovim izmjenama, ovim skupom, se borimo ljubavlju i za njih, iako oni možda to danas neće razumjeti, i za ove ljude ispred Skupštine. Ako oni to danas ne razumiju, razumjet će za godinu, dvije, ako treba za deceniju, ali moraju da znaju da oni u nama, u meni bez ikakve dileme, nemaju, ne daj Bože, neprijatelja, nego brata koji želi da jedan proces zajedno sa svima nama ovdje izvedemo do kraja i da možemo da kažemo da će u ovoj zemlji da se poštuje zakon, ali da će se, da se poštuje i najveća u okviru toga vjerska zajednica, a to je Srpska pravoslavna crkva. I hvala Bogu da mi danas štitimo imovinu koju su oni htjeli da nam na jedan brutalan način pokradu. Hvala vam puno.